salamo alaikum i dobar dan, dragi trećaci. Sa vama je danas vaša učiteljica Azra Selimović. Za današnji nastavni sat vam je potrebna čitanka, sveska za bosanski jezik i pribor za pisanje. Hajde da se podsjetimo šta su basne. Basne su kratke priče pisane u prozi u kojima su glavni likovi životinje, u basnama životinje imaju ljudske osobine, one predstavljaju različite karaktere i tipove ljudi. Lisica je mudra i lukava, lav je tiranin i vladar, zec je naivan, mrav je marljiv, magarac je glup, pčela je vrijedna. Pored narodnih basnih postoji basne čiji su pisci poznati, to jest znamo kojih je napisao i nazivaju se autorske basne. Najpoznatiji pisci basni su Ezop, Francus La Fontaine, Njemac Lesing i Rus Krilov. Danas ćemo učiti jednu basnu koju je napisao Ezop. Naziv basne je Gradski i Poljski miš. U svojoj svesci napiši naslov basne i ime pisca. Prije nego što čujete basnu, hajde da se upoznamo sa Ezopom. U davna vremena na prostorima današnje Grčke živio je čovjek po imenu Ezop. Vjeruje se da je napisao ukupno 426 basni. U svakoj od njih glavni nati su životinje koje imaju ljudske osobine. Svaka Ezopova basna nosi veoma važnu poruku za čitaoca. A sada poslušajte basu. Gradski i poljski miš Jednog dana gradski miš pozva na večeru selskog miša riječima. U kuhinji gdje se nalazi moja jazbina, noću, dok domaćini spavaju, možemo se lijepo najesti. Selski miš prihvati poziv, pođe u noći na put i uđe u kuću kroz kuhinski prozor. Gradski miš je za to vrijeme elegantno pripremio sto na kojem je bilo svega – Sireva, kobasica, grožđa, maslaca, ukratko svega što se poželjeti može. Ali iznenada se otvoriše vrata i kroz mrak miš ugleda dva velika mačija oka. Uplošeni miševi se brže bolje sakrišu u pukotinu u zidu. Kada su bili sigurni da je opasnost prošla, miš domaćin reče Ajde da se vratimo našoj gozbi. Ali mu gost odgovori. Zbogom, druže moj. Ostavljam ti sva blaga ovog svijeta da uživaš u njima u riziku i strahu. Meni su draži jednostavni, skromni obroci ali u miru i bez ubrzanih otkucaja srca. U ovom tekstu postoje neke manje poznate riječi. Poslušajte njihovo značenje. Jazbina. Skrovište. Pukotina, rupa u zidu. Gozba, bogata sofra prepuna raznih jela. Rizik. Mogućnost da se nešto loše desi. Hajde da razgovaramo o basni. Ko su glavni likovi u ovoj basni? U ovoj basni glavni likovi su gradski i poljski miš. Gdje i kako je živio gradski miš? Gradski miš je stanovao u gradskoj kući. Živio je u izobilju, imao je svega. Koga je pozvao u goste? U goste je pozvao poljskog miša. Šta se nalazilo na trpezi gradskog miša? Na trpezi gradskog miša bilo je svega što se poželjeti može. Sireva, kobasica, grožđa i maslaca. Zašto su miševi pobjegli sa trpeze? Miševi su pobjegli sa trpeze jer su ugledali mačku. Gdje su se miševi sakrili? miševi su se sakrili u pukotinu u zidu. Zbog čega se poljski miš nije vratio gozbi? Poljski miš se nije vratio gozbi zbog toga što mu je draže da živi skromno u miru nego raskošno u strahu. Rekli smo da svaka basna ima pouku. Ova basna nam poručuje da je bolje biti bezbjedan i slobodan u siromaštvu nego u bogatstvu strijepeti za svoj život. U ovoj basni smo primijetili da seoski i gradski miš žive u različitim uslovima. Razmisli o tome koje su prednosti života u gradu, a koja je života na selu. Napiši sastav o tome. Neka naslov bude Volim selo, a volim i grad. Toliko za danas. Do sljedećeg susreta pozdravlja vas vaša učiteljica Azara.